Highly toxic. Dobro večer i dobrodošli u ovaj prekrasni prostor Velika. Mi večeras imamo čast vas ugostiti iz Hrvatskog festivala hrane i vina sa hrvatskim pjenušcima. Osim pjenušaca, na stolu vam se nalaze slatke male bilicije, dakle torta od sira, dekadentna torta od sira čokolade, torta od armanjaka, financijeri, pikantni bademi i mus od čokolade. Večeras imamo našeg dragog gosta, Sandija Parisa. On je pri Hrvatskom sommelijerskom klubu zadužen za edukaciju. Dakle, kroz naš festival će se i provlačiti tema sa edukacijom, znači edukacija mladih kuhara, edukacija sommelijera. Želja nam je zapravo da kroz ove prekrasne pjenušce koje će vam sami predstaviti bolje sigurno od mene, večeras uživate, da se družite i da svakako vodite računa, da ne zaboravite svojim prijateljima, svojim kolegama preporučiti da dođu u arenu. Jedan od najvažnijih događaja ove godine u Eno Gastro, Astro ili kako to volimo sve reći, priči vjerovatno će se dešavati od 2. do 4. ožujka i evo tim povodom upoznajemo u biti širu javnost, ako mogu tako reći, sa festivalom hrane i vina i mislim da recimo kada se dva prijatelja ili dva someljeja u ovom slučaju nađu na temu vina, o vinu mogu pričati beskrajno dugo. A pogotovo mogu pričati beskrajno dugo na temu pjenušca ili šampanjca, kako još uvijek se to priča u žargonu. Pa tako i večeras ovdje načeli smo temu pjenušca, u ovom slučaju 5 jakih hrvatskih proizvođača i na tu temu zaista možemo jako puno pričati. Dakle, o toj takozvanoj sekundarnoj fermentaciji, o kulturi pijenja uopće pjenušca i u jednom trenutku smo spomenuli ovdje večeras i neko je negdje zapisao da se pjenušci piju isključivo kao aperitiv. To nije točno i nikako ne može biti točno. Pjenušci se piju uvijek, ali zaista uvijek. Pjenušci se piju ujutro, u podne i na večer. Piju se naravno kao aperitivi, piju se uz hladna predjela. Međutim, imamo sada pjenušaca koji su iz nekih određenih dobrih godišta, koji su dugo stajali na kvascima. Pjenušci koji imaju jednu strukturu puno težu, puno jaču i to su pjenušci koji mogu pratiti već ozbiljna jela od ribe i od mesa. I ono što je najbitnije, često u Hrvatskoj pričamo o kulturi pijenja vina i svjedoci smo da se ta kultura pijenja vina diže iz godine u godinu, međutim to još nije to još nije ono što bi htjeli. Htjeli bi stvoriti ovakvu atmosferu u ovakvim jednim prostorima da se pjenušac pije za dobar dan, pod navodnim znacima. Naravno, cijelo to vrijeme paziti ćemo o količini svog tog pijenog pjenušca ili nekog drugog vina, ali pjenušac zaista može biti najbolji prijatelj u nekim teškim raspoloženjima, u nekim depresivnim situacijama, pa možda čak i u nekim probavnim smetnjama i tako dalje. Zaista pjenušac podiže adrenalin, barem ja imam takav osjećaj, podiže nekakvu volju za daljnjim radom i tako dalje. Evo, baš
ste pravu osobu našli koja je idealna za ovakve evente, pošto je Pinušac moje omiljeno piće i zbiljam najviše uživam kad izađem van piti Pinušac. Nažalost, čovjek si ne može uvijek priuštiti takve izlaske i takve provode, jer ako ga koristite u velikim količinama, mi nažalost s godinama sve više možemo i popiti, onda to vas lupi po džepu. No, u svakom slučaju hvale vrijedno je vidjeti da imamo promociju hrvatskih proizvoda i Pinušci nisu možda na hrvatskom tržištu s domaćim etiketama bili toliko popularni. Pa evo nama sladokusima šampanjca, Pinušaca, pardon, ne šampanjaca, drago osjetiti Nepsu da imamo nešto možda čak i prikladnije za svoj džep, a što je eto iz ovih prostora. Drago nam je da možemo nazdraviti novom festivalu vina sa Pinušcem Koj, to je Pinušac podruma Mladina, prvijenac, prvi Pinušac, dolazi sa vinogorja Plečevice Okić i Pinušce uglavnom pijemo, povodi su nam nove godine i različita događanja, proslave, ali nakon nove godine također preporučamo da se Pinušci uživaju uz svaki obrok, pa i uz ovaj festival novih vina koji će biti. Evo nas tu u Veletu na predstavljanju Hrvatskog festivala hrane i vina, gdje smo svi u dobrom raspoloženju i sretni da smo imali priliku probati 5 hrvatskih Pinušaca iz raznih krajeva zemlje, što je uvijek zadovoljstvo i veselje. Nadamo se da ćemo imati priliku još puno toga probati na samom festivalu. Živjeli!